Upotrijebite skidač izolacije kako bi odstranili oko 5 cm vanjske izolacije kabela. Zatim, odrežite višak trakice za kidanje izolacije. Sada odmaknite parice centralnog nosača i odstranite višak. Pripremite parice za postavljanje na X-bar matricu, poznatu kao učvršćivač parica. I pripazite na raspored boja. Na primjer, za 568B s lijeva na desno, plava, smeđa, zelena i narančasta. Unutarnje parice su smještene u dvije rupice u sredini, vanjske parice su smještene svaka u odgovarajući utor. Čvrsto savinite parice kako bi učvrstili matricu. Odvrnite svaku paricu. Naš savjet: postavite vodiče pune boje na vanjske strane. Sada matricu možete pričvrstiti na vanjsku stranu modula. Pripazite na kod boja i stisnite sve dok ne čujete karakterističan klik. Gurnite vodiče u predviđene utore. Pripazite da se vodiči označeni punom bojom nalaze na vanjskoj strani. Postavite modul u za to predviđeni nosač i parice spojite alatom za spajanje. Sada je iBDN Line link spreman za prijenos 10 gigabitnih podataka.